Četvrto izdanje Dječjeg festivala Tobogan održat će se od 16. do 23. srpnja. Zbog epidemiološke situacije, broj posjetitelja na dan otvorenja koji će se održati ispred škole Nikola Tesla je ograničen, stoga se besplatne ulaznice mogu preuzeti od ponedjeljka u informativnom centru grada Rijeke. Stvarno izrastao jedan respektabilni festival za djecu i mlade, jedinstven po svom sadržaju, po svojim lokacijama, po brojnim partnerima koji sudjeluju u njemu. Tobogan je mjesto za edukaciju djece svih uzrasta o kulturi, te prilika da provedu aktivne ljetne praznike i sudjeluju u zanimljivim radionicama, naglasila je Kregar Šegota. Uspjeli smo se skupiti i uspjeli smo zapravo napraviti jedan kvalitetan program i sigurno nešto što će djeca pamtiti zapravo dugo vremena. Značajan doprinos projektu dali su i Art Kino, Dječje kazalište Lutaka, Gradska knjižnica, Vijeće mladih Benčić, Muzej moderne i suvremene umjetnosti te Taver centar Rijeka. Nastojali smo našim ograncima, lokacijama izvođenja pokriti cijeli grad, tako da imamo dio programa koji ćemo izvoditi na Trsatu, ogranku Trsat, dio će nam biti na Zametu. Jedna jako lijepa radionica arheologije bit će na Drnovi. Putujući Taver Cirkus Toboganius, Baltazar gradsko kupalište i Potraga za blagom samo su neke od 30 radionica i 20 javnih događaja koji će ponuditi veseli toboganski tjedan. Za sudjelovanje u besplatnim radionicama potrebne su prijave putem internetske stranice. Upućen je apel roditeljima da djeci osiguraju zaštitne maske kako bi svi mali, ali i veliki posjetitelji na što sigurniji način mogli uživati u bogatom programu Tobogana.